Po prvi put izvještaj o radu ili neradu, kako ocjenjuju poslanici, pao je i na Komisiji za financije i budžet. Pljuštale su brojne kritike kako zbog metodologije izrade nerazumljivih brojčanih i tabelarnih prikaza, na osnovu kojih se ne može izvući zaključak šta je konkretno urađeno, tako i zbog nonšalantnog i neozbiljnog pristupa u izradi. Parlamentarcima je vrlo teško, dakle, da vide razliku u onom šta je planirano, šta je realizovano i kakvi su problemi što se nije realizovano. Zadatak parlamenta jeste da nadzire rad izvršnih organa, dakle da nadzire rad utroška sredstava, kako prihoda, tako utroška, a naravno i njihove realizacije. Izvješće vijeća ministara koje smo dobili po toj novoj metodologiji više liči na tablicu množenja, znači radi samo o brojkama, i teško je bilo što razumjeti iz njega. Pa i kolegama koji su već nekoliko mandata u parlamentu. Što se tiče rada vijeća ministara, evo upravo ova sjednica pokazuje u principu koliki je to nerad. Iako je zadatak parlamenta da nadzire rad izvršnih organa, parlamentarci nisu u mogućnosti to učiniti sa savjetom ministara, jer se ta institucija odrodila od zakonodavne vlasti i predstavlja instituciju samu za sebe. To je odraz onoga o čemu vijeće ministara, šta misli o ovom izvještaju. Iako članovi komisija kroz preporuke i savjete žele poručiti ministrima savjeta i predsjedavajućem Zvizdiću da ozbiljnije pristupe izradi izvještaja, to nemaju kome prenijeti. A njima je teško ili se spustiti sa kata ili preći ovaj plato ovdje između zgrade vijeća ministara i parlamentarne skupštine da dođu parlamentarcima objasniti neku stvar. Mislim da je ovo vijeće ministara što je moglo uraditi, uradilo. Očito svi građani vide vrlo dobro da nije uradilo malte ne ništa. Mislim da će nastaviti u nekom tehničkom kapacitetu funkcionirati. Nerad savjeta ministara odražava se i na funkcionisanje parlamenta BiH. Samo zahvaljujući pojedinim poslanicima i njihovim inicijativama, dnevni red sjednica biva popunjen. Većina radi u tehničkom mandatu od tačke do tačke. Prema tome, to je, ja mislim, svima jasno da u ovom trenutku većine nema, a ne vidim da postoji nova većina u parlamentu i na neki način ovaj savjet ministara po meni funkcioniše u tehničkom mandatu. Za sutra je zakazana sjednica predstavničkog doma parlamenta BiH na kojoj će poslanici raspravljati o izvještaju savjeta ministara, a da li će iko iz te institucije prisustovati i odgovarati na poslanička pitanja još uvijek nije poznato.